με ο Τσάφης ή να είναι ούτα σπέτουγα. Ο κοί διεκνή δάγου ο Ιγοσπότινε. Боже, Отче Всевобуще, послушай, Вапа, и наше молитве, наше смирно молимо Тебе, милосердно. Ти си души службенице своје тајане заповеди, опреселите се с овога свјета, уведи у пространство свјетлости мира и позови у друштво своји свети. Отче, милосрдја и Боже, сваке утјеке пратиш нас вјечном љубављу, a sjenu smrti obraćaš u zoru života. Pogledaj, molimo, sve ožalošćene sluge svoje. Budi nam, Gospodine, utočište i jakost, da se iz mraka ove tuge vinemo u mir i svjetlo Tvoje nazočnosti. Sin Tvoj, naš Gospodin, svojom je smrći uništio našu smrt, a uskrsnućem obnovio naš život. Daj, molimo, da k njemu tako uhrlimo, te se poslije trke smrtnoga života pridružimo svojoj braći i sestrama, ondje gdje soka svaka suza nestaje po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Čitanje iz poslanice svetoga Pavla apostola Filipljanima. Braćo, domovina je naša na nebesima, odakle iščekujemo spasitelja, Gospodina Isusa Krista. Snagom kojom je kadar sve sebi privući, on će preobraziti naše smrtno tijelo i suobličiti ga tijelu svom slavnom. Riječ Gospodnja. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Gospodin je svjetlost i spasenje. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim. Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim. Za jedno molim Gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svog, da uživam milinu Gospodnju i dom njegov gledam. Aleluja! Ja sam uskrsnuće i život, govori Gospodin, ko u mene vjeruje, neće umrijet za uvijek. Gospodin s vama. Čitanje iz svetog evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca moga ima mnogo stanova, da nema, zar bih vam rekao, idem pripravit vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Reče mu Toma, Gospodine, ne znamo kamo odlaziš, kako onda možemo put znati? Odgovori mu Isus, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi Otcu osim po meni. Riječ Gospodnja. Ožalošćena obitelji, rodbino i prijatelji, u ovom trenutku kada ispraćamo na vječni počinak duše naših dragih, kad ispraćamo našu Tajanu, jedina mjerodavna stvarnost koja može govoriti, jer bismo svi raj radije šutjeli, jedina stvarnost koja može u ovom trenutku prozboriti je Božja riječ. To je riječ neprolazna, to je riječ za svaku utjehu. To je sve vremena riječ. To je riječ Božanskog spasitelja Isusa Krista, čiju smo muku smrti i uskrsnuće proslavili protekli prošli tjedan. I Božja riječ nam je svjetlo i putokaz nama zemaljskim putnicima iz ovo zemaljske domovine naše Hrvatske prema vječnoj nebeskoj domovini kojoj smo svi uspjereni. I Božja riječ jest, dakle, i svjetlo za svaku našu tamu i nemoć. Božja riječ je utjeka za svaku bol. Božja riječ jest vječni život kojeg nam obećaje, jer pozvani smo ovaj svijet ne da bi ga proživjeli ovdje i sve ovdje završili, nego ovdje da živeći steknemo vječne prave vrijednosti, nepropadljive vrijednosti.
koje ostaju za život vječni. I svaki ona i svaka ona ko svoj život na tom temelju gradi, ne gradi uzalud. Jer Bog svoje vjerne nagrađuje. Bog svoje vjerne poziva po imenu. Bog svojima jest prijatelj i brat i učitelj. Zato danas ispraćamo našu dragu tajanu na vječno počivalište. U boli smo zbog njezinog preranog odlaska, ali uzdamo se u milosrđe i ljubav Isusa Krista, Spasitelja, da će joj On biti nagrada, da će joj On biti svjetlo i spasenje, da će On prepoznati sve ono plemenito, lijepo i dobro što je stjecala ovdje na zemlji i živjela, i da će On u svom milosrđu oprostiti ono što su grijesi naši, propusti naši. Pokoj vječni daruj joj, Gospodine, i svjetlost vječna počivala u miru Božijem. Sada se molimo Gospodinu Bogu našemu, ne za preminulu samo našu sestru, nego i za mir u svijetu i za naše spasenje, za sve koje more duhovne ili tjelesne boli. Neka nikad ne pomisle da si i ti, Bože, napustio, molimo te. Za preminulu našu kršćansku sestru da izbaviš iz vlasti tame, molimo te. Daj joj svoje dobroti, budeš nagrada spasenja vječnoga, molimo te. Daj joj grijehe zaboraviš i oprostiš, molimo te. Za sve vjerne mrtve da im dadeš mjesto u nebeskom kraljevstvu, molimo te. Bože stvoritelju i otkupitelju dušama, slugu i službenica udijeli otpuštenje grijeha. Neka im pobožne prošnje izmole oproštenje koje su uvijek željele, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Kao vjernici smo se danas ovdje okupili da ukopamo tijelo naše kršćanske sestre Tajane. S pouzdanjem se molimo Bogu kojemu sve živi da uskrisi ovu našu sestru i zapovjedi da joj se duša pridruži svetima i vjernima. Milosrdan joj bio na sudu, od smrti otkupljena, dugova oslobođena, s Ocem nebeskim izmirena i nošena na ramenima dobroga pastira, neka zasluži ući u pratnju vječnoga kralja te uživati nepresušnu radost i društvo svetu. Pomozite sveci Boži, u sobu sred iziđite anđeli Gospodnji, primite dušu njezinu, ponesite je pred lice Svevišnjega. Abrahamovo anđeli te poveli, primite dušu njezinu, ponesite je pred lice Svevišnjega. Pokoj vječni daruj joj, Gospodine, i svjetlost vječna svjetila njom. Svevišnjega, Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Za dušu njezinu molimo, Oče naš, koji jesi na nebesima. Izručujemo dušu svoje sestre i čvrsto se nadamo da će ona i svi koji u Kristu preminu posljednji dan s Kristom uskrsnuti.
Zahvaljujemo ti na svim dobročinstvima kojima si za ovog smrtnog života obdario službenicu svoju. Ona su nam bila znak tvoje dobrote i blaženog zajedništva u Hristu. Zato, Gospodine, milostivo poslušaj naše molitve, otvori službenici svoje rajska vrata, a nama što ostajemo daj da se uzajamno tješimo riječima vjere. Dok ne pođemo svi u susret Hristu i tako zauvijek budemo s tobom i s ovom svojom sestrom po istom Hristu, Gospodinu našemu. Amen. U raj povelite, anđeli, na dolasku tvojem primili te mučenici i odveli te u nebeski grad Jeruzalem. Zbor anđeoski te primio i ti s Lazarom neko čuboki pokoj vječni imala. Pokoj vječni darujoj, Gospodine, i svjetlost vječna svjetla. Počivala u miru Božijem. Amen. Vama užalošćena obitelj, moja iskrena ljudska i hršćanska sućut. Sveta misa zaduštica služit će se za našu pokojnicu danas u 15 sati u kapeli Bajke Božije Lurdske, ulaz je Vrbanićeva 35. A obitelj poziva poslije mise zadušnice vas, rodbinu i prijatelje koji ste u mogućnosti na Karmine u pizzeriju Tomislav, Selska cesta 161 na Trešnjevki, poslije 16 sati. Putit ćemo se sada prema groblju u miru. Oh.
Kriste, ti si tri dana počivao u grobu i tako blagoslovio grobove svi koji u te vjeruju. Od tada ova počivališta ljudskih tijela bude i nadu uskrsnuće. Podaj milostivo da tvoja službenica taja na ovom grobu počiva s njom mira. Do onog dana kad ćeš je ti koji se uskrsnuće i život uskrisiti opasjeti, te u sjaju tvoga lica u nebu ugleda svjetlost vječnu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Svidje se Bogu sve mogućem našu sestru iz ovog života pozvati k sebi. Njezino tijelo mi predajemo zemlji da se vrati onam odakle je uzeto. Ali Krist je uskrsno prvorođenac od mrtvih i on će preobraziti naše smrtno tijelo i suobličiti ga tijelu svom slavom. Preporučimo našu sestru Gospodinu da je primi u svoj mir i tijelo joj uskrisi u posljednji dan. Nad mrtvim si prijateljem suzelio, Gospodine, obriši naše suze, molimo te. Mrtve si budio na život, podaj našoj sestri život vječni, molimo te. Raskajanom grešniku raj se obećao, uvedi u rajovu našu sestru, molimo te. Oprao si je krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem, primi je među izabrane svoje, molimo te. A sve koji tuguju okrijepi utjehom vjere i nadom u život vječni, molimo te. Zaključimo ove naše molitve, molit se Bogu kako nas je Krist naučio. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svagdašnji daj nam danas, i opusti nas dužnike naše, kako i mi opuštamo dužnicima naše. Ne vedi nas na napast, nego izbavi nas od zla. Iskaži, molimo, Gospodine, ovoj preminuloj svojoj službenici milosrđe, da ne primi muka kao plaću za svoja djela jer je željela vršiti tvoju volju. Ovdje je vjera vezala s mnoštvo vjernika, a ondje neka je tvoje smilovanje pridruži anđeoskim sporovima i zajednici svetih po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni darujoj, Gospodine. Svjetlost vječna svjetlja. Počivala u miru Božije. Amen. Duša njezina i duše svih vjernih mrtvih koji počivaju na ovom groblju, o milosrđu Božijem počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Kriste, ti si tri dana počivao u grobu i tako blagoslovio grobove svi koji u te vjeruju. Od tada ova počivališta ljudskih tijela bude i nadu uskrsnuće. Podaj milostivo da tvoja službenica Taja na ovom grobu počiva snom mira. Do onog dana kad ćeš je ti koji se uskrsnuće i život uskrisiti i opasjati, te u sjaju tvoga lica u nebu gleda svjetlost vječnu, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekove. Svidje se Bogu sve mogućem našu sestru iz ovog života pozvati k sebi. Njezino tijelo mi predajemo zemlji da se vrati onam odakle je uzeti. Ali Krist je uskrsno prvorođenac od mrtvih i on će preobraziti naše smrtno tijelo i suobličiti ga tijelu svom slavnom. Preporučimo našu sestru Gospodinu da je primi u svoj mir i tijelo joj uskrisi u posljednji dan. Nad mrtvim si prijateljem suzelio, Gospodine, obriši naše suze, molimo te. Mrtve si budio na život, podaj našoj sestri život vječni, molimo te. Raskajanom grešniku raj si obećao, uvedi u rajovu našu sestru, molimo te. Oprao si je krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem, primi je među izabrane svoje, molimo te. A sve koji tuguju okrijepi utjehom vjere i nadom u život vječni, molimo te. Zaključimo ove naše molitve, molit se Bogu kako nas je Krist naučio. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svagdašnji daj nam danas, i opusti nas dužnike naše, kako i mi opuštamo dužnicima naše, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Iskaži, molimo, Gospodine, ovoj preminuloj svojoj službenici milosrđe, da ne primi muka kao plaću za svoja djela, jer je željela vršiti tvoju volju. Ovdje ju je vjera vezala s mnoštvo vjernika, a ondje neka je tvoje smilovanje pridruži anđeoskim sporovima i zajednici svetih po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni darujoj, Gospodine. Svjetlost vječna svjetljena. Počivala u miru Božije. Amen. Duša njezina i duše svih vjernih mrtvih koji počivaju na ovom groblju, po milosrđu Božijem počivali u miru. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Thank you.
grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruje Gospodine. Svjetlost vječna, svjetlo je njoj. Počivala u miru Božem. Amen. Ime Otca i Sina i Duhu Svetom. Amen. Dobar tijek. Yeah.